Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik, ovo su vijesti dana. Izrael naredio nove evakuacije na jugu Libanona. Širi se kopnena akcija, Hezbollah upozorava, ovo je tek početak. Rat na Bliskom istoku, ali i Ukrajini pokazuje koliko je važno da naša zemlja bude dio NATO saveza. Za naš dnevni govori zamjenik ministra vanjskih poslova Josip Brkić. Filipović iz Strasbura poručila, ustavna ravnopravnost konstitutivnih naroda i poštivanje Daytona ključni su za stabilnu Bosnu i Hercegovinu. U Čapljini je održana svečana sjednica povodom Dana grada. Stigli brojni gosti i uzvanici. Izraelska vojska izvela je više napada na Beirut. Gađano je južno predgrađe uporište Hezbollaha poznato kao Daieh, te središte grada nedaleko od parlamenta. Objavili su da je u napadu ubijeno 15 članova Hezbollaha, istodobno pozvali su na evakuacije sela na jugu Libanona, 45 km od granice. Izraelska vojska nastavila je s napadima na Beirut nakon što su njezine snage jučer pretrpjele najsmrtonosniji dan na libanonskoj fronti u kojem je Hezbollah u zasjedi ubio 8 njezinih vojnika. Zbog njihove pogibije naciji se obratio i premijer Benjamin Netanyahu. Od srca želim izraziti sućut obiteljima naših heroja koji su danas pali u Libanonu. Bog blagoslovio njihovu krv. Neka im je blagoslovljeno sjećanje. Nalazimo se usred teškog rata protiv iranske osovine zla koja nas želi uništiti. To se neće dogoditi jer ćemo zajedno uz Božju pomoć zajedno pobijediti. Vratit ćemo naše otete na jugu, vratit ćemo naše stanovnike na sjeveru, jamčit ćemo vječnost Izraela. Izrael je danas objavio da je u zračnom napadu na zgradu općine južnog libanonskog grada Bint Jabel ubijeno 15 članova Hezbollaha. Izrael također navodi da je jutros izveo i precizan zračni napad na Beirut. Reutersovi svjedoci izvijestili su da su čuli snažnu eksploziju, a sigurnosni izvor rekao je da je gađana zgrada u četvrti Bakura u središnjem Beirutu u blizini parlamenta. Tri su projektila pogodila i južno predgrađe Daieh, gdje je prošlog tjedna ubijen vođa Hezbollaha Hasan Nasrallah. Hitno upozorenje stanovnicima južnih predgrađa Beiruta, svima onima u zgradama označenim crvenom bojom na priloženim kartama. Blizu ste interesa povezanih s terorističkim Hezbollahom. Radi vlastite i sigurnosti svoje obitelji morate odmah napustiti zgradu i udaljiti se najmanje 500 metara. IDF je na evakuaciju pozvao i stanovnike 25 sela na jugu Libanona, a koja se nalaze 45 km od granice s Izraelom. Zbog izraelskih napada do sada je raseljeno više od 1.200.000 Libanonaca. Premijer te zemlje pozvao je na hitan prekid vatre. Osuđujem brutalnu izraelsku agresiju na narod Libanona i izražavam iskrenu sućut mučenicima ubijenim u izraelskim zločinima koji prelaze sve granice. Oni su mučenici cijelog Libanona koji su pali braneći suverenitet u borbama s izraelskim neprijateljem koji nastavlja sa zločinima protiv Palestine i Libanona i koji želi uvući cijelu regiju u rat. Pozivam na trenutni prekid vatre i pokretanje koraka za provedbu rezolucije Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda broj 1701 i slanje libanonske vojske južno od rijeke Litani da ispuni svoje obveze u suradnji s mirovnim snagama. Europska unija najavila je dodatnu pomoć Libanonu vrijednu 30 milijuna eura, a visoki predstavnik za vanjsku i sigurnosnu politiku Josep Borrell osudio je sinoćni napad na Beirutu kojem su poginuli civili i medicinski radnici. IDF je tijekom noći ponovno napao zdravstvene radnike u središtu Beiruta. Ubijeno je 7 ljudi, uključujući bolničare. Ne samo da su civili žrtve napada, uključujući i onih u gusto naseljenim područjima, već su lišeni i hitne pomoći. Osuđujem ovo kršenje međunarodnog humanitarnog prava, napisao je Borrell. Reagirale su i Sjedinjene Američke Države i to na odluku Izraela da glavnog tajnika UN-a Antonija Gutereša proglasi personom non grata jer u prvom obraćanju nije osudio Iran zbog raketnog napada. State Department tvrdi da SAD ne podupire odluku Jeruzalema. Nakon reakcije Izraela, Guterres je osudio iranski napad.
Iako je trebalo biti jasno nakon moje jučerašnje izjave kojom sam osudio širenje sukoba, ponovno snažno osuđujem iranski napad na Izrael. Paralelno s napadima na Libanon, Izrael nastavlja i svoje djelovanje u pojasu Gaze. Izraelska vojska objavila je da je ubila šefa Hamasove vlade u Gazi, Ravi Mustaha i viši sigurnosni dužnosnici Samehal Siraj i Sami Oudeh ubijeni su prije 3 mjeseca u zračnom napadu. Dok traju žestoki napadi izraelske vojske na Hezbolah u južnom dijelu Libanona, mnogi nagađaju kakvih razmjera će biti odmazda Izraela prema Iranu, koji je prije 2 dana lansirao veći broj balističkih raketa na Izrael. Analizu sukoba na Bliskom istoku donosi kolega Goran Kutle. Nova faza nastupila je u bliskoistočnom sukobu nakon što je Iran najavljeno lansirao rakete na Izrael. Iranci su i ranije gađali vojne ciljeve u Izraelu uz prethodnu najavu, međutim obje zemlje su bile suzdržane u reakcijama nakon toga. Ovoga puta to nije slučaj, zbog toga je ozbiljnost ove situacije zapažena i svi prate šta će biti dalje dešavanja. Eskalacija je i u smislu ulaska izraelskih trupa u Libanon. Libanon kao zemlja je vrlo zanimljiva, ali je nažalost u toj zanimljivosti isto tako i neuređena. Što imamo da Hezbollah kao jedna vojna grupa koja nije državna grupa, zapravo se ulazi u otvoreni ratni sukob sa drugom državom, sa susjednom državom. Nije Libanon kao država ušao u taj sukob. Izraelci i Netanjahu su na posljednji napad Irana najavili žestoku reakciju i odmazdu, pa se za sada može samo nagađati kakvih razmjera će ona biti. Moguće da će gađati nuklearne postrojenja Irana, moguće da će gađati iranska naftna polja na jugozapadu zemlje, ili budu li ih Amerikanci naterali, moguće će se ograničiti nekakav simbolički napad na neku praznu kasarnu, mada mislim da je to najmanje mogućnost. Mislim da Izrael, odnosno izraelski premijer, želi ovo da eskalira i da rat pretvori u regionalni. Izrael je izvršio 4. ofanzivu na libanonski teritorij u povijesti. Žele potisnuti Hezbollah i potpuno ga poraziti, ali za sada su ga samo uzdrmali dobro osmišljenim napadima i atentatima. Prethodne invazije Libana su bile invazije na zemlju u građanskom ratu i sa slabom odbranom. Ovog puta Hezbollah čeka na jugu Libana i spreman je na najgore. Tako da, osim ukoliko ne bude ovoj uspešno dakle, penetraciji libanske teritorije prethodilo neki napadi, recimo teški artiljerijski napadi koji razaraju sve, dakle nešto slično taktici koju Rusija sprovodi u Donbasu ili upotreba recimo hemijskog naoružanja, ja ne vidim kako bi Izrael mogao da napreduje duboko u teritoriju Libana. SAD prate i podupiru Izrael, ali istovremeno traže da Izrael ne reagira kako bi dodatno eskalirali sukobi. Međutim, Amerikanci su opterećeni predsjedničkim izborima, a mnogi u Izraelu vide priliku za konačno uređenje normalnih odnosa u ovoj kriznoj regiji. Mogućnost je dodatne eskalacije i da bez obzira kako Izrael donese odluku, odnosno premijer Netanjahu, da će Amerikanci, čak i ako se to protivi njihovim željama i predviđanjima, i dalje nastaviti podržavati izraelske akcije. To istovremeno imamo stvar koja do sada ne pravi naslovne stranice, međutim, arapske zemlje su vrlo zabrinute i sve oštrije reaguju i zahtijevaju akciju, odnosno zahtijevaju neko rješenje. Zaustavljanje sukoba na Bliskom istoku za sada se ne nazire. Isključujući stavovi ih samo podgrijavaju. Militantne organizacije koje imaju potporu Irana, Hamas, Hezbollah i jemenski Huti ne priznaju i ne žele postojanje Izraela, a trenutna izraelska vlada ne želi formiranje zasebne palestinske države. I dok sukob na Bliskom istoku svakim danom sve više bukti, ali i rat u Ukrajini, sve to pokazuje koliko je važno biti dio NATO saveza. Bosna i Hercegovina sredinom listopada očekuje domaćinstvo simpozija 360. Riječ je o važnom događaju za NATO uz ministarske sastanke i preko 300 sudionika iz NATO članica i partnerskih zemalja. Članstvo Bosne i Hercegovine u NATO savezu je još daleka tema, ali ne i politički nemoguća.
Čak ni Republika Hrvatska u ovom trenutku ne može postići uvijek konsenzus oko svih misija koje se tiču članstva u NATO savezu. Mnogi veliki ratovi započeli su nepromišljenim logističkim ili savjetničkim misijama koji su se kasnije pretvarale u otvorene vojne intervencije i sukobe. A pravo političko umijeće je to postići ovdje. Proces pristupanja NATO vojnom savezu Bosna i Hercegovina vodi još od 2006. i potpisivanja partnerstva za mir. U javnosti hrvatska i bošnjačka strana su za, srpska protiv. Bosna i Hercegovina neće u NATO, imajući u vidu sadašnju proceduru i zakonu u kome treba parlamentarna skupština na bazi većina predviđenih za donošenje takvih odluka, da donose takvu jednu saglasnost. Te saglasnost nema i neće ni biti. Dodik bi slijedio srpski put neutralnosti, dok primjerice Zukan Helec kao ministar obrane zna ući u verbalni sukob s NATO-vim službenicima, iako načelno zastupa suradnju i članstvo. Idemo ka tim NATO standardima koji su zacrtani po standardima NATO-a i mi u Bosni i Hercegovini to sve skupa pratimo jer očekujemo naravno da budemo 33. članica NATO pakta. Ovih dana je službeno dužnost glavnog tajnika NATO saveza preuzeo Mark Rutte. Sve poruke su bile usmjerene ka jačanju savezništva u kriznim vremenima, a o tome će zasigurno biti riječi i na nadolazećem simpoziju 360 u BiH, koja cijeni NATO-vu logističku potporu u sigurnosti zemlje. Kao možda drugi najmnogoljudniji skup koji NATO organizira sa preko 55 država, organizacija koje će doći u Sarajevo, gdje ćemo razgovarati o globalnim izazovima. A naravno da ćemo razgovarati o tim našim bilateralnim odnosima, da ćemo razgovarati gdje se nalazimo u političkom i u vojnom smislu kada je naša suradnja i partnerstvo u pitanju. Je li moguće prenijeti dio suvereniteta kada je u pitanju NATO? Barem za hrvatsku stranu to nije upitno. Ako igdje u Bosni i Hercegovini je politika umijeće mogućeg, tako da svaka odluka kada treba prenijeti dio suvereniteta na neku drugu organizaciju mora biti plod unutarnjeg konsenzusa. Danas mi o članstvu NATO-a nemamo konsenzus unutar Bosne i Hercegovine. No stranka i narod kojem ja pripadam, ja osobno svaku molekulu energije koristim da bi Bosnu i Hercegovinu približio tom cilju punopravnom članstvu. Trenutno su samo Srbija i BiH izvan NATO-a u zemljopisnom zagrljaju članica. Nakon proširenja na sjeveru europskog kontinenta, za sada članstvo u savezu nije na dnevnom redu domaće politike, već mnogo drugih prioriteta koji su preduvjet za bilo kakve međunarodne integracije. Zastupnica u zastupničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i dopredsjednica HDZ-a Bosne i Hercegovine Darijana Filipović sudjelovala je na četvrtom dijelu zasjedanja parlamentarne skupštine Vijeća Europe u Strasburgu i u svom izlaganju naglasila važnost ustavne jednakopravnosti konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini, Hrvata, Bošnjaka i Srba, a ne etničkih skupina, kako neki uobičavaju kazati. Ustav Bosne i Hercegovine nije dokument koji se može lako zamijeniti nečim drugim. Naprotiv, on je rezultat povijesnih i društvenih odnosa unutar Bosne i Hercegovine, te ga se kao takvog može mijenjati samo uz uzajamni dogovor legitimnih političkih predstavnika unutar Bosne i Hercegovine. Konkretno iz razloga što sadrži principe koji su zaustavili rat i za koje čvrsto vjerujem da mogu očuvati mir kada se poštuju. Ovo moramo imati na umu kada govorimo o ustavnim reformama u Bosni i Hercegovini koje su nužne kako bi se uklonila diskriminacija, odnosno kršenje kako pojedinačnih, tako i kolektivnih prava koja su bila predmet različitih sudskih odluka. U vremenu kada ratni sukobi i dalje traju u Europi i diljem svijeta, kao zemlja koja je i sama bila u ratu 90. godina, Bosna i Hercegovina vrlo dobro zna koliko je predanosti potrebno za očuvanje mira. Zato moramo nastaviti raditi zajedno na stvarima koje pridonose očuvanju mira, a to su jednakost, stabilnost i sigurnost. Ovo se može postići samo ako je osigurana puna ustavna jednakost triju konstitutivnih naroda, a ne etničkih skupina, dakle konstitutivnih naroda, Hrvata, Bošnjaka i Srba.
Dejtonsko-pariški sporazum, mirovni ugovor koji je okončao rat i potvrdio multinacionalni i multikulturalni karakter Bosne i Hercegovine, mora biti poštovan. Prihodi od neizravnih poreza za 9 mjeseci ove godine iznosili su 8 milijardi i 493 milijuna maraka i veći su za 629 milijuna ili 8% u odnosu na isto razdoblje 2023. godine, kada su iznosili 7 milijardi i 864 milijuna, objavila je Uprava za neizravno oporezivanje BiH. Što je dovelo do povećanja prihoda, provjerila je naša ekipa. Povećanje prihoda od neizravnih poreza su odraz gospodarstva, ali i općenitog stanja u Bosni i Hercegovini. Zasigurno najveći razlog ovog povećanja su inflatorna kretanja, kada su poslodavci pokušali konsolidirati plaće i povećati ih. Možemo reći da je prosječna plaća značajno rasla i do 30% i onda mi to se zapravo na neki način i najviše prelilo u potrošnju. To je jedna vrlo važna činjenica da smo zapravo potrošnja rasla posljednjih možda godinu i pol dana preko 15%. To je jednostavno posljedica porasta dohotka. Druga stvar, s obzirom da su ti rezultati odnose se na drugi kvartal 2024. moramo znati da je to bio kvartal u kojem smo imali dosta ljudi koji su tu bili sa vana, bilo turistički, bilo naših iseljenika koji se tu vraćaju i borave sa svojim obiteljima i naravno troše. Sve se to odrazilo na porast osobne potrošnje, što je utjecalo na činjenicu da su porasli i prihodi neizravnih poreza. A svemu tome doprinosi i činjenica da su cijene relativno visoke, pa tako na višu osnovicu se ubire i veći iznos PDV-a. Uprava za neizravno oporezivanje Bosne i Hercegovine u prvih 9 mjeseci tekuće godine u BiH gospodarstvo je vratila 1.512 milijuna maraka. Neto prikupljeni prihodi koji su otišli u raspodjelu korisnicima u 9 mjeseci ove godine iznosili su 6 milijardi i 972 milijuna maraka i veći su za 721 milijun. Kada je u pitanju raspodjela prihoda, uprava izvršila raspodjelu našim korisnicima za finansiranje državnih institucija, a riječ je o iznosu od 762 miliona maraka. Najveći dio prihoda završio je kod entiteta i kod Brčko distrikta. Federacija Bosne i Hercegovine u 9 mjeseci 2024. godine dobila je 3 milijarde i 815 miliona maraka, Republika Srpska 2 milijarde i 137 miliona maraka i Brčko distrikt 214 miliona maraka. Rast prihoda od neizravnih poreza pruža značajan fiskalni kapacitet za daljna ulaganja u infrastrukturu i razvojne projekte. Povodom obilježavanja Dana grada Čapljine i Blagdana Svetog Franje u dvorani Kina Mogorjelo, danas je održana svečana sjednica gradskog vijeća. Prije sjednice gradonačelnik grada Čapljine i predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata položili su vijenac na Trgu Hrvatske slobode i tako odali počast poginulim hrvatskim braniteljima. Zemljo mila, stare zla. Svečana sjednica gradskog vijeća prigoda je da se izvijesti o radu kroz proteklu godinu. Gradonačelnik Smiljan Vidić istaknuo je da je mnogo toga učinjeno za grad i žitelje i da su se vodili geslom da svaka generacija mora svoje zadaće riješiti, u čemu su i uspjeli, kazao je. Ono što je važno da će doći puno, puno mladih ljudi sa novim idejama, sa novom energijom, da će iza njih i dalje stajati mi, malo stariji, neću reći stari, nego malo stariji, da ćemo ih pomagati sa našim savjetima. Uz mnogobrojne goste iz svih sfera društvenog života, predstavnika izvršne i zakonodavne vlasti, predstavnika kulturnog, sportskog i vjerskog života, nazočili su i predsjednik HNS-a Dragan Čović i predsjednica vlade HNŽ-a Marija Buhač. Lijepo iznova doći ovdje i diviti se svemu ono što radite, što jest vrijedno života. Mi to prepoznajemo na svakom dijelu, ja bih rekao na svakom metru prostora grada Čapljine. S te strane sam ponosan da vas mogu pozdraviti, sve vas, žitelje Čapljine. Moram reći da svaki put kad dođem u Čapljinu, a to smo mogli vidjeti iz ovog videa, odnosno izvješća našeg gradonačelnika, da se iznova oduševim uređenim čapljinskim ulicama, novim projektima stanogradnje,
i općenito jednim gospodarskim rastom i razvojem i da imamo osjećaj da je ovo jedna zdrava životna okolina. Čapljina se svake godine aktivno razvija i postaje ugodno mjesto za život, poručio je Čović i pohvalio realizirane projekte. Znamo cijeniti ono što je napravljeno u proteklom vremenu kada je u pitanju braniteljska populacija, a odmah ću to povezati sa svima vama vremešnijim, moje generacije, pa od one srednje dobi do one djece male koje smo malo prije vidjeli ovdje. Prelijepo je danas u Čapljini biti malo dijete. O tome ste mogli svjedočiti onim osmijehom. Jednako je tako lijepo biti mlad čovjek u Čapljini. Grad Čapljina temeljem donesenih planova doživljava velike promjene, činimo je modernom, a istovremeno čuvamo našu tradiciju i nasljeđe i to je naša obveza i obveza svih nas koji budemo vodili ovaj grad, zaključio je u svom obraćanju gradonačelnik Vidić. Transparency International u Bosni i Hercegovini predstavio rezultate monitoringa troškova izborne kampanje koji pokazuju kako su stranke do 1. listopada potrošile oko 10,8 milijuna maraka na bilborde, reklame u medijima, oglase, kompanije Meta i predizborne skupove. Nadležnim institucijama podnesene su 123 prijave, a SIP je po prijavama ove organizacije do sada izrekao 18 sankcija u ukupnom iznosu od 115.500 maraka. Za izbornu kampanju najviše je potrošio SNSD 1,6 milijuna maraka, a slijede SDA 1,3 milijuna, SDP 1 milijun, PDP 713 tisuća i HDZ 643 tisuće maraka. A kakva je bila kampanja? Transparency International kaže puno zlouporaba. Jedna od njih je i zlouporaba javnih resursa, te kupovina glasova kroz podjelu jednokratnih subvencija. Primjer 330 primjera, neki novi primjeri imamo da je vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona jednokratno dala svim budžetskim korisnicima sada pred izbore po 1000 maraka, dakle za 5700 budžetskih korisnika, vlada Brčkog distrikta jednokratnu pomoć penzionerima od 100 maraka, jednokratna pomoć penzionerima u Bratuncu, Milorad Dodik je u samoj kampanji podijelio 56 ugovora o dodjeli sitne stoke povratnicima Unsko-sanskom kantonu, vlada Zenčko-dobojskog kantona izdvojila jednokratno po 200 maraka za preko 8000 budžetskih korisnika, dakle 15 dana pred izbore i tako dalje. Zabilježen je dakako i problem intenziviranja izvođenja, to je završetka javnih radova u mnogim sredinama. Njihova vrijednost uz nekoliko ovih većih projekata koje su otvoreni pred izbore iznosi oko 600 miliona maraka. Vjerujem da ste to pratili. Kako je to u praksi izgledalo, pogotovo na ovim malim primjerima, možete vidjeti na nekoliko fotografija koje smo vam podijelili. Dakle, ovaj slučaj smo imali u Zavidovićima, dakle, kamion asfaltira ulicu, na kamionu je plakat, predizborni plakat kandidata za vijećnika i ovaj smo slučaj prijavili, vidjet ćemo kako će Centralna izborna komisija ovo gledati, međutim, nažalost, ovo je praksa koju imamo. Opći zaključak je kako je u kampanji bilo manje stranačkih skupova, ali povećano finansiranje skupova javnim sredstvima. Dakle, stranke, posebno one koje vrše vlast u različitim lokalnim zajednicama, koriste situaciju, evo ovih svih silnih otvaranja objekata, različitih vrsta događaja, da zapravo kroz njih organizuju praktično stranačke skupove. Transparency International je zahvalio građanima. Njih preko 1100 je preko aplikacije Reflektor uputilo toj organizaciji svoje primjedbe na predizborne aktivnosti. U Tolisi kod Orašja sinoć je otvorena trodnevna kulturna manifestacija Večeri Matice Hrvatske Orašje 2024. Prva večer bila je u znaku promocije romana Portret duše Mire Gavrana, književnika i predsjednika Matice Hrvatske. Portret duše 11. je Gavranov roman kojeg je pisao 3 godine, a u njemu progovara o životima 7 žena u 7 različitih žanrova kroz razdoblje od 60 godina. U prvom planu su intimne ispovjedi ljudi koji su imali dramatične situacije, teške neke događaje, emotivne situacije. Tako da mi je beskrajno drago da je roman nakon nekih prvih 4-5 mjeseci bio potpuno rasprodan, pa je Mozaik knjiga išla sa drugim izdanjem, što će reći da je osvojio srca čitatelja.
Posljednje tri godine Miro Gavran obnaša funkciju predsjednika Matice Hrvatske i zadovoljan je, kaže, što im se u tom razdoblju priključilo oko 1700 novih članova. Da smo 12 novih ogranaka ili osnovali ili obnovili i da taj neki novi zanos se doista osjeća da je Matica postala ono što treba biti, znači jedna središnja vodeća kulturna institucija koja povezuje sve Hrvate. Matica Hrvatska ima 133 ogranka, a od tog broja 19 ih je u Bosni i Hercegovini. Među njima je i ogranak u Orašju koji je organizirao manifestaciju Večeri Matice Hrvatske Orašje treću godinu zaredom. Osim promocije romana Mire Gavrana, pripremili su još dva događaja do kraja manifestacije. Imamo jednu vrlo interesantnu kazališnu dramu, to jest komediju, na temu Birtija i politika, tako se i zove. U nedjelju završavamo ovu manifestaciju sa našom najuspješnijom knjigom koju je Matica Hrvatska uspjela uraditi, a to je antologija suvremenog hrvatskog pjesništva koju je pripremio Mato Nedić. Prva večer manifestacije okupila je veliki broj ljubitelja pisane riječi, a u glazbenom dijelu programa nastupio je Zbora Doro. Deseto kolo nogometnoj BH Premier ligi sutra će hercegovačkim okršajem otvoriti Posušje i Široki Brijeg. Dvoboj ovih momčadi bili su do sada jako neizvjesni i tvrdi. Naša ekipa pratila je konferenciju za medije i u Širokom Brijegu i u Posušju, gdje su treneri istakli važnost sutrašnjeg dvoboja. Otkad se Posušje vratilo u Premier ligu, hercegovački dvoboj ovih momčadi bili su kvalitetni, ali bez previše golova. Odlučivale su sitnice ili inspiracija jednog igrača. Trener Posušja zna kakvog protivnika imaju, ali nakon dva poraza žele se vratiti pobjedama. Široki Brijeg ekipa koja je bila u jednoj lošoj seriji rezultata, ali ovim bodom koji su uzeli protiv Sarajeva, sigurno da im daje jedan dodatni motiv i da će doći motivisani ovdje da odigraju jako jednu dobru utakmicu. Mi, iako smo poraženi ove zadnje dvije utakmice, mislim da smo se jako dobro prikazali. Nažalost, nismo osvojili bodove, tako da ćemo i sutra izaći, igramo na domaćem terenu. Dosta ofanzivno, dosta napadački. A po bodove stižu i Širokobriježani. Trener Karačić ističe kako nemaju više pravo na kikseve i gubitak bodova. Imaju problema s ozljedama i s igračkim kadrom. Uz pohvale Posušju za dosadašnje igre, specare najavljuju dobru utakmicu. Imaju i individualni kvalitet i momčadski, dobro vođene, tako da očekujemo gore Posušje svakako kvalitetno, no međutim mi prevelik broj bodova smo prosuli i svakako da je nama svaka utakmica, prije svega moramo skupljati bodove. Dobrim igrama u Posušju Ivan Marić zaslužio je poziv u mladu reprezentaciju BiH, a sutra želi da on i njegova ekipa nastave s dobrim igrama. Naravno da moramo biti fokusirani 100% i naravno da ovaj derbi ima svoju jednu težinu i pozivamo navijače da nam budu 12 igrači u sutrašnjem derbiju i nadamo se pozitivnom rezultatu. Strijelac jednog od pogodaka protiv Sarajeva bio je Filip Matić, koji je istaknuo kako im dobra igra od prije tri dana može biti putokaz za nastavak prvenstva. Posušje je jako tvrda ekipa, bit će teško, ali mi idemo igrati svoju igru i pobijediti. U ovaj hercegovački derbi Posušje ulazi iz 14 bodova i četvrte pozicije, dok Široki iz 4 boda manje zauzima sedmo mjesto. Dvoboj Posušja i Širokog Brijega igra se sutra od 18 sati na stadionu Mokri Dolac. U rukometnoj Premier ligi Bosne i Hercegovine ovog vikenda igraju se susreti četvrtog kola. Derbi kola igra se u Ljubuškom, gdje će aktualni prvak Izviđač dočekati ekipu Konjuha. Rukometaši Izviđača započeli su sezonu na najbolji mogući način, s tri pobjede u prva tri kola. U četvrtom kolu čeka ih derbi protiv Konjuha, ekipe koja ima također maksimalan učinak. U klubu očekuju čvrstu i zahtjevnu utakmicu, no vjeruju da mogu nastaviti pobjednički niz. Formu smo temperirali da budemo na optimalnoj razini upravo protiv Konjuha i ja očekujem od svojih momaka da to pokažu u subotu. Dosta dobre bekove imaju, dosta dobru vanjsku ligu, liniju imaju Smajić, Sakić i Bosić, znači najveća prijetnja bi nam trebala biti zvanka po meni.
Ključ pobjede protiv Konjuha biće upravo čvrsta igra u obrani i brza tranzicija sa što više lakih pogodaka. Sigurno da ćemo se voditi onima čime smo imali u 15 minuta drugog poluvremena protiv Čelika u Zenici. Te stvari su bile skoro pa savršene. Što se tiče igračkog kadra, trener Tolić je istaknuo kako su Bubalo i Češko imali manjih problema s ozljedama, no situacija se stabilizirala. Upravo Češko je jedna od glavnih figura skauta ove sezone. Sigurno da dolaze tu sa samopouzdanjem i nadom da mogu izvući pozitivan rezultat, ali oni dolaze nama u Ljubuški i ja u Ljubuškom se samo mi pitam. Dobru formu na početku sezone pokazao je i Filip Podak, a to pripisuje odlično odrađenim pripremama. Očekuje kako će nastaviti u istom ritmu. I to je se odrazilo i na ove utakmice u ovoj sezoni, tako da mislim da možemo očekivati ovakvog Filipa kakav je ove sezone, tako i ovo utakmice sljedeće. Nakon utakmice s Konjuhom, skaute očekuju evropski izazovi. U drugom kolu Europa kupa igraju protiv talijanskog Raimonda Sarija. U klubu vjeruju da uz pravi pristup mogu doći do pozitivnog rezultata. Mislim da uz naš pristup pravi i uz dobar rezultat u prvoj utakmici da sigurno da ćemo naš prolazak dalje u sljedeću fazu natjecanja tražiti Ljubuškom. Mislim da će biti to, da ćemo dobar posao dogod raditi, da ćemo ovdje imati dosta lakši posao nego što smo imali protiv Karvine. No prije evropskih obaveza rukometaši izviđača potpuno su fokusirani na domaći izazov. Utakmica protiv Konjuha igra se u subotu s početkom u 19 sati u gradskoj športskoj dvorani u Ljubuškom. I bilo je to sve za večeras. Hvala vam na pozornosti i želimo vam ugodan ostatak večeri.